Dnevna nebeska mana, 30. srpnja. Pohvatajte nam lisice, male lisice što uništavaju vinograde. Pjesma nad pjesmama 2, redak 15. Komentar. Mnogi se ponašaju bezbrižno s obzirom na male povrede njihovog zavjeta posvećenja. Kakve koristi od takve strepnje i tako drugačijeg života od svijeta općenito? A postoji i tekako velika korist od njih, jer pobjede u malim stvarima pripremaju nas za veće stvari i čine ih mogućima. I suprotno od toga, predavanje volji tijela u malim stvarima znače siguran poraz u tom ratu općenito. Mi, koje se smatra novim stvorenjima u Kristu, znamo da ćemo biti iskušani, ako to iskušavanje već nije i počelo. I trebali bismo razumjeti da samo ukoliko prakticiramo samo svladavanje u malim stvarima života i usmrćujemo prirodne želje našeg tijela u pogledu hrane, odjevanja, ponašanja itd., postaćemo duhovno jakima i biti u stanju pobijediti. Ponovno čitamo tekst. Pohvatajte nam lisice, male lisice što uništavaju vinograde. Pjesma nad pjesmama, drugo poglavlje, 15. redak.